pale bi cijene da postoji nekakva adekvatna ponuda. Znači, nama je veliki problem što je ponuda slaba i nama je veliki problem što 600.000 nekretnina ni na tržištu, kako god da okrenemo. Znači, ovo što je nacionalni plan stambene politike je uočeno da je zapravo i vrlo je teško smanjiti, dok imaš veliku potražnju, a malu ponudu, očekivati da će cijene padati. No, međutim, neke cijene su došle od takvih razina da su toliko nerealne da kupci vele, to ne bom platili. Primjerice. Pa ne želim sad spominjati, ali za rabljene nekretnine cijene preko 3-4 tisuće. Znači, imamo situaciju da u zadnjih 8 mjeseci, ničim izazvano, su ljudi digli za 1000 eura. Znači, nije u postotku, nego nešto je bilo 2,5, ljudi traže 4. I ničim izazvani. Znači, bez ikakvog opravdanog razloga. A gledamo, realizacija nekretnina se vrti i dalje na tim razinama. Jel? Ali nikog razloga, jednostavno takva atmosfera i toliko već tržište dugo raste da jednostavno i susjedi i frendovi i svi govore kaj si lud, pa to može dobiti više. I naravno, kako svi to govore, još ako ti to govori agent, onda zaista su, sad ćemo vidjeti koliko gledajte, onaj ko mora prodati, će prodati, on će spustiti cijenu, jer mora prodati. Onaj ko ne mora prodati će staviti tih 4-5 tisuća, to će držati, to će stajati. Gledajte, ima onda sad drugi isti jedan kriterij. Kako je to investicija, onda imate nekretnine do 150, 200, 250 tisuća. I to ljudi mogu skupiti, dosta ljudi s mora i tako dalje. I to plate. I onda plate po kvadratu za mali stan. Za jako mali stan jako puno. Međutim, čim mi dolazimo u nekretnine koje 70 do 80 kvadrata, čim prelazimo 300.000 eura, tu je sad već problem. Tu mora nekretnina biti savršena da bi bila nekome koji ima novac uopće interesantno da kupi. I tu onda dominira novogradnje. I vrlo u tom segmentu su vrlo često cijene preskupe i nerealne. Jel? Jer je ukupna cifra, ja ću preplatiti nešto ako dam 150-200 tisuća. Neću gledati koliko im to kvadrata, jer toliko imam, a želim investirati nekretninu. Ali 300-400 tisuća neću dati. Jel? Znači, i u tom se segmentu vidi da veće rabljene nekretnine vrlo teško zapravo prelaze na tržištu. Tako da ne mogu generalizirati. O svakom segmentu moram pričati posebno. Jel? Tako da ja mislim da sigurno će doći do korekcije cijena ovih rabljenih nekretnina, a sve ovisi o razvoju tržišta. Vidjet ćemo kako će ti zakoni koji su doneseni, koliko će utjecati na nekakvo povećanje ponude, ali mi nekako bez povećanja ponude teško ćemo to smiriti. Meni se čini da se po Zagrebu samo gradi, svugdje, gdje god pogledaš, a uvijek se govori da je premalo novogradnje. Pa nije, nemate, premalo je novogradnje. Kažem, gradi se, imamo 50.000 praznih stanova, a pada na broj stanovnika. Kako, gdje? Gdje je tih 600.000 stanova? Mislim, to je ono skoro... Da, u Hrvatskoj. Nije znači, Zagreb, samo Zagreb je 50-60.000, a nama pada broj stanovnika u Hrvatskoj. Sad gledate kako ako pada broj stanovnika, kome trebaju ti stanovi. Naprosto se promijenio kontekst. Stanovi sve manje služe za stanovanje, nego više kao investicija, kao nekakva roba s kojom se trguje. Jel? I naravno da onda tu, kad vi ne rješavate, gledajte, mi smo realno bogatije društvo nego što smo bili prije. Ima dosta ljudi koji imaju nekretnine. Nije to više da baš... Međutim, zaista je veliko došlo do polarizacije društva. Zaista postoje oni koji nemaju i kojima je vrlo teško. A to je nama bitno prije svega zbog mladih ljudi. Jeli? Ono što nam ostaje. Na kraju krajeva, ako neka mlada obitelj ne nađe u Hrvatskoj mjesto posla i ne nađe svoju nekretninu, to je nama problem. Jel? Mislim, na kraju krajeva, ko će nam ostati, ko će raditi, ko će na kraju uplaćivati u mirovinske fondove. Mislim, zaista imamo tu velike probleme i zato je ta nacionalna stambena politika koja je konačno donesena i zato ja pozdravljam. Kažem, ne slažem se svime, ali zaista nakon 30 godina je nešto doneseno i očekujem. Sad gledajte, to će se nešto primjenjivati. Ja se nadam da kad se vidi u primjeni, da se moći te stvari negdje podebljati, a negdje stanje, kad se vidi šta je dobro, gdje se može... Da se izregulira. Da se izregulira, da. Mislim, na kraju vidjet ćemo kako će stvari funkcionirati.